Galebe, klaukavce ne smije se hraniti. Posude za odlaganje otpada moraju biti prikladne i zatvorene. Smeće se ne bi trebalo odlagati u vrećice koje ostavljene vani u ranim jutarnjim satima postaju galebovima hrana. Poruke su na trojezičnim informativno-edukativnim lecima koji će se podijeliti svim mjesnim odborima u gradu Puli i turističkoj zajednici grada Pule, kako bi se čim više osvijestilo građane i goste kako utjecati na smanjenje boravka i zadržavanje galebova na javnim urbanim površinama, budući da, uz ostalo, raznoseći otpad stvaraju ružnu sliku grada. Leci sadrže osnovne informacije o galebu klaukavcu te kontakt informacije veterinarske bolnice Poreč, čiji je tim stručnjaka u suradnji s Veterinarskim fakultetom Sveučilišta u Zagrebu osmislio projekt kontrola i suzbijanje galeba klaukavca i procjena prekomjerne populacije za zdravlje ljudi, a koji se provodi još od 2011. godine. Projektu, kojemu je za cilj smanjenje populacije galebova i njihovo vraćanje iz urbanih sredina u prirodna staništa, odnosno otoke i hridi, a sve sukladno zakonu o zaštiti životinja, se priključio i grad Pula. Odobren od strane Ministarstva zaštite okoliša i energetike, doprinosi da se populacija galebova drži pod kontrolom na način da se u gnjezdilištima zamjenjuju prava jaja lažnim, budući da na tom gnjezdilištu neće biti podmlatka, galebovi se sele i odlaze u potragu za drugim mjestom. Metodom postavljanja lažnih jaja koriste se i neki veliki mediteranski i sredozemni turistički centri i velike luke, budući ova metoda pokazuje veliki uspjeh. I ovom prilikom se građani pozivaju da ukoliko primijete gnjezda tijekom ožujka, travnja i svibnja, a nakon tog perioda primijete pojačane aktivnosti leta i glasanja galebova, da dojave Veterinarskoj bolnici Poreč kako bi se poduzele odgovarajuće mjere sukladno projektu. Dojave je moguće uputiti putem maila koji su ispisani na ekranu te pozivom na broj telefona 052 432 128.